Dobrodošli natrag, poštovani gledatelji. Nastavit ćemo našu rubriku Uz jutarnju kavu. Odjel za rad s djecom i mladima Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek organizira već tradicionalnu utrku, nagradnu igru za djecu pod nazivom Potraga za bijelim zecom. Više o ovom događaju, ali i o novostima u Gisku te ostalim akcijama razgovarat ću danas sa Sanjom Zavođom iz Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, prije nego što krenemo na ovaj sutrašnji događaj, odnosno utrku za bijelim zecom, Gradska i sveučilišna knjižnica Osijek zapravo cijeli tjedan raznim radionicama i pričaonicama uveseljava najmlađe. Što ste sve organizirali i kako je bilo? Dakle, budući da se mi jako volimo igrati i obilježavati sve aktualne blagdane, praznike i događanja, sada nam se bliži Uskrs, te smo sa našim lijepim knjigama, slikovnicama, radionicama pokušali ponovno privući naše male sugrađane i svakodnevno smo organizirali različite radionice. U ponedjeljak smo se igrali Zeko Hop, to je dakle bilo nešto za malene, gdje su se oni igrali motoričkih igara, gdje su čuli jednu lijepu priču i gdje smo zapravo razgovarali o tome što je zapravo Uskrs i kakve radosti nam on donosi. Jučer je bila izrada likovnih uskrsnih čestitki, dakle jedna kreativna radionica, bilo je puno zainteresiranih. Vrijedne ručice su od papira, od vunice, od vate pripremali puno lijepog toga što će pokloniti svojim roditeljima, bakama, djedama. A opet danas je srijeda je dan za priču. I to u jutarnjem terminu od 11 sati imamo našu aktivnost Prstići pričaju. To vam je namijenjeno male djeci od rođenja recimo do 3. godine života, kada kroz nekakvu igru, pokret, pjesmu i zabavu pokušavamo te male ljude naučiti da je naš prostor jedan lijep i ugodan prostor gdje se dobro osjećaju i puno roditelja, baka, teta čuvalica, djeda s tom djecom dolaze i oni zapravo postaju kod nas prijatelji. To je mjesto susreta srijedom prije podne. Danas poslije podne od 17 sati naši volonteri pričaju o Uskrsu, pa izvolite, dođite, slušajte s nama. Evo, vjerujem da će biti puno zainteresiranih. Kako ste zadovoljni do sada ovim radionicama i pričaonicama koje su protekle? Pa obzirom da školska godina još traje, mislim da je odaziv bio jako dobar i to je pokazatelj toga da se u našem prostoru uvijek nešto zanimljivo dogodi i sve bih vas željela pozvati, dođite da se priključite. A odaziv će definitivno i sutra biti velik, ne sumnjam u to, jer radi se o utrci Potraga za bijelim zecom. To je već tradicionalno, evo već 9. puta ovo provodite, no za one koji će se možda prvi put odazvati, kako to izgleda? Dakle, bijeli zec nosi darove. Ne znam da li ste to znali, ako niste, evo, tako da znate. U našu knjižnicu tokom noći će se useliti jako veliki broj zečeva. I ružičastih, i crvenih, i plavih, i naranđastih, i zelenih. I oni će se sakriti stvarno po cijeloj knjižnici. Ukoliko bude lijep dan, kao što je to danas, vrlo velika mogućnost je da će se zečevi sakriti u našem dvorištu. Ali cilj naše potrage utrge je zapravo pronaći bijelog zeca. Mi ćemo imati 3 bijela zeca i svaki od njih naravno nosi nagradu. U toj zapravo potrazi, utrci mogu sudjelovati svi oni koje to zanima, koji su zainteresirani, koji se žele na taj način s nama podružiti. Naravno, ja se tu moram zamoliti bake, djede, mame, tate, tko je sutra prije podne slobodan da djecu doprati, jer je to prvenstveno za mlađu djecu, odnosno one male, one srednje. Naravno da bude i onih velikih sa već kraja osnovne škole, no međutim oni su možda već i u nekakvim drugačijim aktivnostima koje pripremamo za njih. Možda bi oni zapravo i prije pronašli bijeloga zeca nego primjerice neko dijete od 3 godine. Pripremili ste zapravo nagradice za one koji pronađu ova 3 bijela zeca. Tako je. Sve naše
igre, igrice, nagradne igre uvijek budu darovane nekakvom prigodnom nagradom, obzirom da ja dolazim iz knjižnice i da mi živimo s knjigama i za knjige, dar će biti u knjigama. Kao što je to bilo i prošlih godina. Evo, s obzirom da znamo da je blagdansko doba i Uskrs, Zeko nosi darove ne samo najmlađima nego i svima, pa jedan takav originalan dar može se pronaći upravo u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici Osijek. Radi se o iskaznici na dar. Dakle, mi vam imamo sad novo dizajnirane iskaznice na dar. Te iskaznice na dar se mogu kupiti na svim našim odjelima i u gradskoj centralnoj zgradi i na svim našim područnim odjelima. A iskaznica na dar je zapravo jedan originalan poklon koji može biti želja da Zeko donese u gnjezdo ili ukoliko ne znate možda slučajno što biste poklonili svoje baki ili svoje prijateljici za rođendan ili možda slučajno želite nekoga iznenaditi, a znate da jako dobro i jako voli čitati. Iskaznica na dar je nešto što vi kupujete u bilo kojem odjelu. Cijena toga je cijena koštanja naše uobičajene iskaznice. Dakle, od dječjih i umirovljeničkih po 60 kuna, jednako tako su i studentske 60 kuna, iskaznice za odrasle stoje 80 kuna, a obiteljska u kojoj je dakle obuhvaćen i mogućnost posudbe najvećeg broja knjiga i obuhvaćenost cijele obitelji je 100 kuna. Iskaznica vrijedi godinu dana i zapravo stvarno mislim da je originalan dar ukoliko još niste pronašli nešto, a trebate sada nekoga darivati. Evo, ja vas pozivam, sličicu možete izabrati sami, tekst i čestitku ćete pisati sami. Evo i novi dizajn je tu, zapravo ovo je nešto što već postoji. Tako je, imamo 4 ili 5 različitih vrsta iskaznice sa različitim sličicama, sve su vezane naravno uz našu ustanovu. Dakle, izaberete onu koja vam se najviše sviđa, izaberete ono što želite darivati i to je to. Evo, a mi znamo da ćemo uskoro i u novom dijelu, odnosno novom ogranku moći pronaći kako iskaznice na dar, tako i sve ostalo. Otvara se novi ogranak gdje i o čemu se točno radi? Pa to je jedan veliki uskršnji dar našem gradu na lokaciji ugao Divaltove i ulice Rajhlakira u prostoru nekadašnje pošte. Dakle, već u utorak počinje sa radom naš novi ogranak, naš novi područni ogranak Novi grad, u kojemu će stanovnika toga dijela grada dočekati znači lijepa književnost, beletristika, nešto malo lektire, knjiga za djecu, dakle za svakoga po nešto, u nešto manjem obimu nego što je to možda u našim drugim područnim odjelima, ali u svakom slučaju jako lijepo, jako dobrodošlo za stanovnike koji su možda stariji, koji su zbog udaljenosti knjižnice morali dolaziti tramvajem, autobusom. Dakle, mi sad dolazimo u susjedstvo, ponovit ću, knjižnica Novi grad, ugao Divaltove ulice Josipa Rajhlakira. Da, to je definitivno sada na pola puta svima onima koji se nisu mogli odlučiti hoće li poći u Donji ili Gornji grad posuditi knjigu. Tako je, u blizini je tu do duše i knjižnica Jug 2, ali prednost radnog vremena će biti, dakle, radit će u suprotnom radnom vremenu, što bi značilo da u utorak knjižnica počinje raditi poslijepodne. Eto, odlično. Šalim se ovako, ispričavam se. Vjerujem da će biti jedno prigodno otvaranje, tako da ne znam točno kada će to biti utorak, zapravo njezino radno vrijeme, ali inače će ta knjižnica raditi idući tjedan ujutro. Ispričavam se, krivo sam rekla. Sve u redu, evo vjerujem da ćemo zapravo kada dođe do toga događaja još i mi naravno u našoj emisiji najaviti kada će biti otvorenje, jer vi uvijek zapravo na zanimljiv način takve događaje obilježite. Tako ćete sljedećeg tjedna obilježiti i Noć knjige, kao i svake godine. Tema je i ove godine specifična. Koja je i na koji način ćete obilježiti ovaj događaj? Noć knjige se inače proslavlja 23. travnja, no međutim, kako je to
ove godine nedjelja. U Hrvatskoj smo se dogovorili da ćemo svečanost knjige, zvanu Noć knjige, obilježiti 21.4. u petak. Budući da je riječ o noći, programi i događanja kreću od 18 sati. Ali opet sad tu jedna specifičnost. Tema ovogodišnje Noći knjige je kultura i hrana. Ali budući da ja stižem sa odjela za rad s djecom i mladima, mi smo se ove godine odlučili napraviti jednu matineju. Tako da ćemo već u petak prije podne, 10 sati, imati predstavljanje jedne nove knjige gospodina Zvonimira Tucaka, Medvjed, ovan i med. Svi drugi programi koji će se dakle dešavati paralelno na odjelu za odrasle i na odjelu za rad s djecom i mladima počinju u 18 sati. Ono što je vrlo zanimljivo je dakle da se sve to dešava paralelno. Na primjer, mi od 18 sati počinjemo pjesmom i radošću. U goste nam dolaze mali vrapčići iz društva Naša djeca. Nakon toga pričamo priče o jabukama namijenjene najmlađima, bilo ovim od 0 do 3 ili onim malo starijima. A imat ćemo prigodu toga petka ugostiti čak 2 književnice. Antoanetu Klobučar, budući da je znači tema Noći knjige kultura i hrana, razgovarat ćemo o njezinoj knjizi Kraljevstvo povrtno. Jasno vam je da će tu biti riječi o tome što i kako zapravo zdravo jesti. Ona je napisala jednu jako lijepu i zanimljivu knjigu koju djeca vrlo rado čitaju, pa ćemo znači čitati nekakve priče, imat ćemo prigodu sa samom književnicom porazgovarati i zapravo je to prilika da naši mali sugrađani vide da su ti naši književnici isto tako obični ljudi, kao i njihove mame i tate, i pozivam ih da dođu da se podružimo, ali iza toga također idemo s jednim nizom igara 3, 2, 1 kreni. Naravno, sve naše igre, kao što ste već rekli, nose i nagrade. A za možda završetak večeri smo planirali jedan susret također sa književnicom Jasminom Tihi Stepanić i predstavljanje njezine knjige Moja neprijateljica Ana. To dakle neće biti toliko predstavljanje knjige koliko prigoda da razgovaramo o problemima u ishrani kod mladih ljudi koji zbog zapravo toga što žele postati jako zgodni, jako lijepi, jako vitki, se susreću sa problemima bulimije i anoreksije. Prema tome, evo jedne prilike također da malo o tome razgovaramo i svi su dobro došli. Budući da mali ljudi ne mogu doći sami u knjižnicu, za njihove roditelje u isto vrijeme se na odjelu za odrasle događaju nekakve druge zanimljive stvari, pa među ostalim ćemo tu imati znači nekoliko predavanja, kvizova. Imaćemo predavanje o tajnom svijetu rajčica. Imaćemo radionicu kreativnog pisanja na njemačkom jeziku koja će biti u suradnji sa Filozofskim fakultetom u Osijeku. Imaćemo jedan kviz, budući da se kod nas redovito kvizovi održavaju. Kviz će se zapravo zvati Okusi znanja u suradnji sa Hrvatskim kviz savezom. U austrijskoj čitaonici jedno predavanje o bečkoj i austrijskoj kuhinji. Zatim ćemo imati putovanje kroz kulinarstvo. Onda ćemo imati predavanje o celijakiji. Onda ćemo imati kulinarske doživljaje Austrije. Predavanje Runda, nova pivska priča. Imat ćemo hranu za dušu, hranu za stih, hranu za dušu, piće za stih, društva pjesnika Antun Ivanošić. Imati ćemo još jedno predavanje o permakulturi, jednako kao i vodič kroz kulturu ispijanja vina. Ono što je vrlo bitno, to će se dešavati dakle u studijskoj čitaonici, u američkom kutku i puno toga će biti i u dvorištu.
dvorište knjižnice je jako prihvatljivo za različite aktivnosti, pa ćemo mi tamo zapravo imati svojevrstan sajam. Obzirom da je riječ o kulturi i hrani, vi sad pokušajte naslutiti što na tom sajmu možete pronaći, naravno po promotivnim cijenama. U gostima će nam biti i gosti iz vinarije Siber, vinarije Juris, OPG Božidar Glavaš sa sirevima, čokoladarnica i Čejd. Još jako, jako puno zapravo iznenađenja, ali ja sad nikako ne smijem to sve skupo otkriti. Tako je, naravno, najbolje bi bilo da zapravo svi dođu, posjete. Program je zaista pažljivo osmišljen, pažljivo su odabrana i predavanja i radionice. I evo, naravno, želimo vam puno sreće u tom događaju, a i u ovom sutra koji pripremate. Pa evo, kratko, samo za kraj pozovite sve najmlađe. Samo vam još moram nešto reći, što će nas sigurno pitati za Noć knjige. Da li će biti vrijeme kada se knjige mogu vratiti bez zakasnine? Naravno, i ovaj puta smo odabrali, ali morate pratiti na našim stranicama i doći s nama se podružiti. A sada zapravo izvolite, čekamo vas sutra u 11 sati u našoj knjižnici na dječjem odjelu. Svi zajedno idemo potražiti bijelog zeca koji nosi nagrade. Puno sreće i hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program.